Drčka čokoladna torta, sastojci za kore, 16 belanaca, 300 g šećera, 200 g mlevene plazme, 150 g mlevenih oraha, za fil, 800 ml 16 šumanaca, 8 kašika gustina, 250 g margarina, 200 g menaš čokolade, 200 g seckanih oraha, 100 g rendane menaš čokolade, 250 ml slatke pavlake, priprema kora, umutiti pena 100 belanca, dodavati postepeno šećer, i mutiti dok se šećer ne rastopi. Zatim dodati keks, orahe, promešati i podeliti na dva dela. Ispeći dve kore u zagrejanoj rerni na 200 zvezdica C, oko 20 minuta. Fil, razmutiti gustin sa stoma mleka. Preostalo mleko zagrejati, dodati gustin i kuvati dok se krem ne zgusne. Umutiti penasto žumanca i šećer na pari. Staviti u topli krem 200 gemena čokolade i mešati dok se ne rastopi. Penasto umutiti margarin, sjediniti sa obe smese, dodati keks, orahe i rendanu čokoladu. Filovati kore i premazati celu tortu. Dekorisati tortu slatkom pavlakom. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.